Iako su više obrazovane žene za isti posao kao muškarci primaju manju plaću, realna je to slika hrvatskog tržišta rada. Zato što se žena u svakom poslu, da li je to stručan njen rad koji obavlja ili bilo koji drugi rad, ako se radi, možemo reći, u politici, žena uvijek mora više dokazivati i puno uvijek više dati nego muškarac. Tu sve zakonske regulative o ravnopravnosti padaju u vodu. To će 100% trajati. Ja mislim da se to čak nikad neće ni promijeniti. Evo. Koliko god mi to htjeli, ali sumnjam. Slično funkcionira i mirovinski sustav. Kad pričamo o tom izjednačenju što se tiče samoga posla, u stvari same dobiti novca, onda moramo isto uzeti pozornost pa reći da je takva situacija i sa mirovinama. Znate, jer žene imaju isto tako manju mirovinu u odnosu na muškarce. Žene su premalo zastupljene i u politici. U Hrvatskom je saboru manje od petine zastupnica. Ovom brzinom i rastom žene bi ravnopravnost na političkoj sceni mogle doseći tek 2080. godine, dok su nekada žene bile isključivo majke i domaćice, danas je normalno da pridonose kućnom budžetu. Zbog obrazovanja i načina života sve se kasnije odlučuju za stupanje u bračnu zajednicu, a sve češće prvo dijete rađaju u kasnim 20-ima. Sve te uloge ponekad je vrlo teško uskladiti. To je jako teško izbalansirati, pogotovo ako nemate obitelj koja vas podržava. Znači, vi morate imati doista, ako ste udani, ali ako imate djecu, imate supruga, vi morate imati obitelj koja vas podržava u tom svemu. Zato vrijedi ona da iza svake uspješne žene stoje i dvije bake koje joj čuvaju dijete. Današnji dan slavi sva dostignuća u borbi za ravnopravnost kroz gotovo 2 stoljeća. No važne i višestruke uloge žene u svakodnevnom životu treba biti svjestan svakoga dana. Kad se sve tokom godine ne sjetimo, bitno je da se na današnji dan sjetimo tih osoba. Treba cijele godine biti prema gospođama doba, ne samo na današnji dan.